sam srpska zajednica, po svakom srpska zajednica i bilo na jedan gore istorije bro postoje kao Sveti Kliman. Sveti Kliman što je nos, koji je osnovač i patron na naša crkva i go produžujeme i kažeme kako treba kako голема мудрост od naša Sveti Kliman, da treba da se tvoje odnosi